spominjali zablude, propagandu. Što vam je sporno u takvim crtićima? Pa mislim u tom crtiću koji se, dakle, na prvo... Na nacionalnoj televiziji ste rekli da se puštalo. Da. On ide na HRT-u i to odmah nakon dječjeg programa. Znači, on je očito cilja tu dječju populaciju. Znači, očito želi indoktrinirati. I to smo mi već u Hrvatskoj više puta iskusili, da te udruge jako pucaju na djecu. Znači da ono teško mijenjaju mentalitet starih, ali onda žele mijenjati mentalitet djece dok oni još svoj sam mentalitet nisu izgradili. Pri čemu, dakle, moram reći, prema našem ustavu su roditelji prvi i glavni odgojitelji. Oni trebaju odlučivati i prema Općoj deklaraciji o ljudskim pravima o načinu odgoja svoje djece. Znači, ne bi se smjelo događati da netko nekontrolirano, mimo znanja roditelja i suprotno nekakvom vrijednostnom sustavu roditelja, preodgaja djecu. To je nekakva temeljna poslova. I sad, što se tiče samog tog crtića, znači, on prikazuje, dakle, kao oslobođenje od žene, znači da žena kad odluči napustiti svoju obitelj i muža, miče križ, znači koji je kao simbol nekakve kršćanske obitelji, i odlazi u lezbijsku zajednicu, da ona doživa svoje oslobođenje, da ona, ne znam, onda otvara knjigu Karla Marksa i doživljava prosvjetljenje. Gledajte, kaže povijest je učiteljica života. Znači, mi smo imali prilike, bar što se tiče marksizma, vidjeti kakve je rezultate on donio, i mi to ne možemo biti slijepi. Mi pogotovo koji smo živjeli u tom dijelu Europe, ajde kažemo iza te zavjese, smo vidjeli da su ljudi masovno odlazili iz tog dijela Europe na zapad. Nisu sa zapada dolazili k nama, jer se tumačilo da je socijalizam najbolji, najpravedniji, najbolji za radnika, najbolji za siromaštvo. A na koncu je ispalo da nije bilo tako, da su ljudi na zapadu imali puno bolji standardi, da sloboda tržišta u kojem imamo slobodu poduzetništva donosi bolje rezultate. Dobro, što bi bila ideja onda po vama? Zabrani takve crtiće? Ne, ili ja ići na to ništa... da bude demokracija pa da svi gledaju ono ja što žele? E, tako je. Znači, ja nemam ništa protiv da kogod radi kakve god crtiće, ali ne da ih pušta moje djece na javnu televiziju vrijeme ovoga. Neko oni svi puštaju na svojim radionicama gdje skupljaju svoje ljude, ali ne da, kako da kažem, pucaju na našu djecu. Ja zaista njima dajem potpunu slobodu. Nije li to malo dijeljenje djece, njihove djece, naše djece? Ne, malo kao svaki, da dijelite djecu, kako su. Ne. Jedna su djeca ovako, su onako podijeljena. Moja djeca su moja djeca, vaša djeca su vaša djeca. Jasno, nego zar ne treba roditelj biti svakako uz dijete kad se pušta neki crtić? Pa onda da pojasni, to je takav crtić, to je ovakav crtić. Tako to je da. Bilo idealno, ali roditelji često nisu kod kuće. I dakle, mi jednostavno moramo uzeti to u obzir da često su djeca sama prepuštena tim medijima, puno i uz tablete, mobitele itd. I da mi moramo napraviti nekakva pravila. A ta pravila se sastoje upravo u toj pluralnosti, znači da mi svaki možemo odgajati svoje dijete u onom nekakvom vrijednostnom okviru koji želimo, ali da to ne namećemo drugoj djeci.